drugu besplatnu lekciju. Ciljevi vam daju mogućnost da kontrolirate smjer promjena u svoju korist. A promjene se događaju bez obzira htjeli vi ili ne. A na putu do ostvarenja svojih osobnih i poslovnih ciljeva morate prihvatiti da ste sposobni i da možete postići više od onoga što imate sada. Kako biste počeli, morate si priznati da niste dali sve od sebe, da su mnoge vještine ostale nenaučene. A ako želite biti cijenjeni u društvu koje vas okružuje, prvenstveno morate biti sigurni u svoje sposobnosti. Morate jasno odrediti svoje ciljeve i svoje želje, jer jedino tako možete biti dovoljno slobodni da donosite sami svoje odluke i imate tijek svog života pod kontrolom. Već na samom početku ćete primijeniti pozitivne učinke i povećanje vlastite produktivnosti. A povećana produktivnost neminovno donosi bolju organizaciju i veći dohodak. U kombinaciji sa povećanjem osobnog dohotka će vam povećati ugled u društvu, a sa ugledom i financijama dolazi moć. Ne moć ona u konvencionalnom smislu, nego moć koja vam daje mogućnost da sami kontrolirate tok svog života. I napokon ćete biti u mogućnosti živjeti život dostojan čovjeka. A kako bi ispunili sve svoje potrebe, sve što trebate napraviti jest donijeti odluku. Donijeti odluku da želite upravljati svojim životom. Donijeti čvrsti plan za ispunjenje svojih ciljeva. I učiniti nešto svaki dan da ostanete na tragu tog plana. Danas vam donosimo još jednu besplatnu lekciju, a tema je 30 sekundi. Metoda 30 sekundi. Želite izgledati bolje, zarađivati više, steći više prijatelja, imati više slobodnog vremena. Ciljevi koje si postavljate moraju biti usklađeni sa vašim unutarnjim vrijednostima. I to je jedini pravi put da ostvarite sve ono što želite u životu, a i u poslu. Zato vas pozivam da nam se pridružite i naučite ove isprobane tehnike postavljanja osobnih i poslovnih ciljeva. Dakle, u 30 sekundi smislite jedan cilj koji želite ostvariti ove godine. 30 sekundi je dovoljno, jer ono na što prvo pomislite, to najviše želite i mislite da to možete ispuniti. Primjer, želim izgledati bolje. To je samo želja. Kako bi vam pokazao kako pravilno postaviti cilj i kako pravilno napraviti plan za ispunjenje cilja, pokazat ću vam SMART metodu. Dakle, rekli smo primjer, kako želim izgledati bolje. Želim izgledati bolje je samo želja. Da bi postala cilj, ona mora biti specificirana. Na primjer, želim smršaviti 10 kg. Mora biti mjerljiv. Sada imam 75, a želim imati 65. Znači, cilj mora biti izazovan, ali mora biti i dosežan. Ako postavite premali cilj, onda nećete biti dovoljno motivirani. Ako postavite previsoki cilj, već sami ćete biti demotivirani jer mislite da je to nemoguće ispuniti. Mora biti vama važno. Opišite u 2-3 rečenice zašto je vama važno da ispunite taj cilj. Na primjer, želim sljedeće godine izgledati bolje u kostimu za kupanje. Ili imam neku svadbu, ili imam neka važni trenutak u kojem želim obući tu haljinu ili to odijelo i želim izgledati bolje. Znači, opišite zašto je to vama važno. Cilj mora biti vremenski ograničen. Postavite sebi zadnji dan, odnosno datum, odnosno deadline, do kada morate ostvariti tvoj cilj. Dakle, prema SMART metodi, ovaj cilj bi izgledao ovako. Kako bi izgledao ili izgledala bolje, ljepše i atraktivnije, smršavit ću 10 kg do 1.7.2013. godine. To je pravi cilj. Sada na tom cilju treba raditi. Evo 2 napomene. Postavite točke za mjerenje, na primjer svako 3 tjedna, i provjerite svoj napredak i zapisujte svoj napredak. Napomena broj 2. Druga napomena. Recite svim
svojim prijateljima, odnosno svima koji poznajete, za koje mislite da vam mogu pomoći, koji je vaš plan, koji je vaš cilj i kako vam oni mogu pomoći da ga ispunite. Recimo, za mene je velika motivacija ako na svojoj Facebook stranici napišem da ću nešto napraviti, svi to od mene očekuju i lakše se motiviraju. Hvala vam što ste pratili našu drugu besplatnu lekciju. U sljedećem videu vam donosimo snažnu metodu vizualizacije ili kreiranje petogodišnje fantazije, metodu koja će vam pomoći da savladate strahove i limite kako bi ostvarili sve ono za što ste stvarno sposobni. Vrijeme za promjenu je danas, ne sutra. Upravo sada je najbolje vrijeme da započnete ostvarivanje svojih planova i svojih ciljeva. Da povećate svoju prodaju, počnete štedjeti, otplatite dugove, skinete suviše kilograme i da donesete odlučan plan akcije za sve što želite postići u životu. Zato vas pozivam da se priključite, da pratite naše besplatne lekcije ili, ako želite, da nas posjetite u Zagrebu na radionici koja će se održati 15.9. Više informacija možete naći na www.entrio.hr ili na www.msa-zagreb.hr. Hvala na vašem vremenu. Savjet. Mislite na papiru i najvažnije, svaki dan napravite nešto što će vas dovesti bliže ostvarenju vaših cilja. I ne zaboravite, na putu do ostvarenja cilja svaki dan ćete morati dokazivati predanost, disciplinu, izdržljivost i integritet. A svaki potez koji napravite se računa, jer vas vodi korak bliže ili korak dalje od ispunjenja vašeg cilja.